Oliverovi hitovi neumorno se uvježbavaju. Koncert u Zagrebačkoj areni Oliverovih 70 sve je bliže. Šta ćete očekivati jednog staroga čovjeka? Puno pjesama, fenomenalan spoj filharmonije. Mene... Iza njega su nebrojeni koncerti, a iako mu je 70 na pragu, ne planira stati. U planu su mu novi koncerti i to u Moskvi i Ljubljani gdje će zapjevati s Džibonijem. Njihova pjesma Sreća osvojila je najviše nominacija za nadolazeću dodjelu nagrade Porin. Našao sam Miru Hlajnu s ovim praznoj posljednji. Mislim, ne znam. Pjesma ima malo tekst koji treba malo razmotriti. Šta je za vas sreća? Ni lova, ni zdravlje. Je, sreća je kad ti taj osmijeh ne možeš sakriti, recimo. Hajme, kad nadalina misli slako, u dane ispred fešte. S vremena na vrijeme rado se prisjeti mladih dana. Ja sam pivao prvi put 61. na djeca pjevaju. Znači ima 57 godina. Nao sam i pokraj mora. Prekretnica je jedna glavna u mom stilskom pjevanju, odnosno pronašao sam sebe negdje sa pjesmom Galeb i ja. Moj galebe. Na njegove pjesme plače se i veseli. Znaju ga sve generacije, a padne i pokoja prošnja. Nekad uspješna, a nekad baš i ne. Ja znam da neki pjevači imaju obred vjenčanja koji puno koncertima. I mene je dopalo jedan put. Ja sam dogovorio sve sa damom koju ću izabrati iz publike, dovesti tamo, dođe muškarac koji nosi prsten. A žive zajedno već. I on dođe s prstenom, klekne na koljena, ponudi je za brak i ona ga odbije i ode. I tu se svade na pozornici, bilo je uuuu. Sa suprugom je u braku više od 40 godina. Mnogi današnji parovi na tom bračnom stažu bi pozavidjeli. A u čemu je tajna? Tajna. Ne se previše viđati. Da mi svitliš put do traženje. I ponekad joj zapjevati neku od svojih najljepših balada. Pismo moja